Dobar dan. Da li mogu da vas zamolim da u budućnosti snimite video o socijalnoj anksioznosti ili imate neki kratak savjet vezan za ovaj problem? Hvala. Zašto sam ovo pročitao? Neću spominjati ime i prezime, neću spominjati ništa drugo. Ali danas ću vam ispričati jednu prekrasnu priču o drugoj strani iseljiteljstva. A na kraju videa ću vam objasniti zašto sam pročitao ovaj post, to je zašto sam pročitao ovo pitanje, jer ovakvih pitanja dobivam jako često. Pitanja u smjeru, možete mi reći zašto mi ovo, dobar dan, recite mi zbog čega mi ovo, možete li snimiti video na ovu temu? Mogu. Evo, ovo je za sve vas koji želite da neko umjesto vas radi besplatno. Za sve vas koji očekujete od svijeta oko vas da svi umru, da vi živite. I ovo video za sve vas koji mislite da je biti iseljitelj ili neko ko pomaže ljudima ili neko ko vidi višu dimenziju ovog svijeta u kojem živimo, da on mora umrijeti za vaše grijehe. Pa svakako pogledajte ovaj video i razmislite malo o tome zašto ste bolesni, zašto imate problema i zašto vam od gore ne pomažu. Danas ću vam pokazati drugu stranu iseljiteljstva, pravog iseljiteljstva. Pokazat ću vam drugu stranu glamura, pokazat ću vam drugu stranu onoga što vi smatrate kao blagoslovom. I ovaj video ne samo za vas koji želite dobivati konstantno nešto za ništa, nego ovo za video i za vas koji mi često znaju reći, znate, ako mi kažu, joj, ja bi isto radio to što radite vi, ja bi isto pomagao ljudima. Želite pomagati ljudima? Super. Dobro pogledajte ovaj video, možda će vam pomoći, pa se možda predomislite. Dakle, što se iseljiteljstva tiče, kao prvo, ajmo razdijeliti dvije skupine. Današnji američki onaj, ne smijem reći koja riječ jer će mi YouTube zabraniti, i ono, oni ljudi koji su stvarno doticaju sa višim sferama, koji su doticaju, koji imaju dostup višim informacijama, oni koji stvarno pomažu ljudima. Tak jako malo, dakle ajmo razlučiti pravo od falšeg, što se kaže, ajmo razlučiti iseljiteljstvo od laži, obmane, uzimanje novaca. Ajmo se fokusirati na iseljiteljstvo, dakle tih par kojih ima, ima ih doslovno par, možete ih nabrojati na ruke, da prste možda dvije ruke, koji stvarno rade to kako treba. Oni razumiju da svijet u kojem živimo, dakle pokušavam to objasniti ovako. Zamislite da vas neko zdravoga stavi u ludnicu i kaže vam da niste normalni, da sve ovo što vidite oko vas nije istina. Dakle, u tom svijetu se ja nalazim. Ja se nalazim u svijetu koji 90% za vas je zatvoren i kad imam s vama konzultacije, 90% stvari koje vama pričam, vi uopće nemate pojma čemu pričam. A 90% tih stvari su dio vas i na kraju 45 minuta shvatite da to tako. Dakle, zamislite da vas stave normalnog u ludnicu. Evo, tako se ja osjećam i tako oni pravi iseljitelji žive. Dakle, nije ni čudo da smo malo ekscentrični, nije ni čudo da svako ima od nas svoje neke malo čudne za vas možda poglede na svijet. To je za mene sasvim normalno, zato što svijet u kojem ja živim, ovaj svijet koji vi vidite svaki dan, to je svijet iluzije, to je svijet nečega što će doći i proći. Dakle, to je bezvezno. Međutim, isto tako je jako bitno, jer u ovom svijetu, koliko god vi vidjeli ili ne vidjeli više slojeve čovjekovog polja, duše, svemira, morate preživjeti. Dakle, prvu stvar smo riješili, normalni nismo sigurno, to je broj jedan. Dakle, normalna nisam. Broj dva, zašto vam pročitao ove poste? Zato što po pravilu, moj posao, kao bilo koji drugi posao, se ne razlikuje po ničemu. Ja sebe ne smatram posebnim, odabranim, prorokom ni ničim sličnim. Sebe smatram čovjekom koji svojim poslom hrani svoju obitelj. Jer ako povežete one svece ikada u povijesti, niko njih nije imao obitelj, niko njih nije se morao brinuti da plati struju, vodu, grijanje i hranu. Živjeli su tako kako su živjeli, drugi su im pomagali oko svega ostaloga.
i oni su bili sveci. Super, divno, krasno. Niko nikad nije pokucao na vrata, rekao imate ovaj mjesec reže za struju. Dakle, ljudi će vas stjet i scijedit do kraja. Ono što sam htio reći je ogromni, ogromni energetski vampirizam i konstantni energetski napad na takvog čovjeka. Dakle, i ovo je energetski napad. Dakle, ovo je želja da se od mene izvuče nešto na uštrb ničega. Dakle, zamislite vi da radite 15 godina neki posao i šef vam kaže, gle, od sutra ćeš raditi besplatno, kako ćeš ti hraniti svoju djecu i plati grijanje, to se mene ne tiče. Dakle, ta iluzija da iscijeditelji trebaju umret na križu za vas je nešto što treba prestati, zato što u drugu krajnost ćete ići negdje drugdje i nekakvom majstoru, astrologu ćete platiti tisuće, tisuće kuna ili eura da dobijete voljenu osobu koju želite. Dakle, to je apsurd i to se srećem svaki dan se s time i to je nepobitno tako. Dakle, riješili smo ekscentričnost, ludost. Moraš biti malo lud da radiš ovo tu što ja radim. Drugo, moraš razumjeti da su ljudi, da je ljudska u ljudskoj prirodi da uzmu sve što mogu uzeti, a da ne daju ništa. Dakle, o tome su pričali svi veliki ljudi. Ne samo iscijeditelji, nego i oni ljudi koji su bili uspješni, ljudi koji su napravili nekakve svjetske rekorde, koji su uspjeli u svijetu, u biznisu. Oni su pričali o istoj stvari. Uvijek dio onoga što dobiješ moraš vratiti nazad. Sada, ovo što sam vam pročitao je blagi energetski napad. To je blago, blagi energetski vampirizam i po pravilu na te stvari ne odgovaram. Nikad na niče stvari ne odgovaram, zato što ne želim onom čovjeku koji je agresivac i vampir dati uopće ruku da me ulovi i da mi počne ono što se kaže pit krv na slamku. A onda imamo onih težih slučajeva. Recimo, najteži slučajevi su neugodnosti od onih kojima sam odbio pomoć. Dakle, dolazimo do treće faze. Pravi iscijeditelj nikad neće na svoju terapiju, konzultaciju, kako god želite, kontakt uopće s njim, primi čovjeka koji za to nije spreman. Dakle, pošteni je meni čovjeku reći, gledajte, po vašem polju vidim da niste spremni za to čut, niste spremni za takav rad na sebi, preporučam vam nešto drugo. E onda šta se desi? Onda pojavi se ljubomora, unutarnja oholost, pojavi se ona ljudska želja za osvetom. Onda takvi luđaci vam kažu, aha, neće mi pomoć, e sad ćeš vidjeti. Pa onda ima jedna gospođa koja već godinama, još neću reći ime i prezime njeno, međutim, ako me bude dovoljno isprovocirala, da nam bude zabavno svima, reći ću, napisat ću, screenshotat ću vam sve mailove, sve što mi je ikad pisala, a ta gospođa je isto tako iscijediteljica u Zagrebu, pa tako da vi koji znate da idete kod takvog iscijeditelja, provjerite kamo idete. Jer možda te idete kod poremećenih luđaka koji su spremni ne udi čovjeku. Dakle, evo vam primjer, nju sam isto odbio i onda sam počeo dobivati redovite mailove. Zamislite sad da vam svaki dan neko šalje mailove i secira recimo svake videe, i to je vjerojatno onaj palac dole koji bude na mojem videu ili jedan drugi koji znam koji je, pretpostavljam. Jedino to dvoje može biti. Zamislite sad ovako, da snimite video i neko vam secira sve videe u sekundu i kaže vam, tu si rekao ovo, vidim imaš tamo radionicu, glumiš iscijeditelja, jedeš meso, ona tvoja luđakinja tamo što je kod tebe na ovoj tu, dolazi na radionice i tako dalje, tako dalje. Pa, ili primjerice, to je blago, primjerice, sanjala sam da će djeca umreti, imam sve poruke, sve imam sačuvano, čisto jedan dan ako dođe do nekog ekscesa da ih imam, pa ću vam pokazati. Dakle, taj dio želje da neko umre za tebe se dešava i velikim iscijediteljima, puno većim nego ja, jer ja sebe ne smatram iscijediteljom. Jer reći iscijeditelj jako teško reći, ali da vam čisto dočaram, kako da vam kažem, ne znam kako bi drugačije rekao. Čovjek koji radi svoj posao, koji pomaže ljudima, evo da budemo jednostavni. Dakle, takvih luđaka poremećenih ima brdo. I sad, kako se zaštititi od toga? To je isto jaki energetski napad, jer ako vam neko šalje poruke, djeca će ti umreti, sanjala sam da ti umro dijete, ako ti šalje poruke, znam šta ti radi žena i tako, a isto je iscijeditelj veliki, onda znajte da taj svijet iscijediteljstva je toliko poremećen i brutalan i toliko van kontrole, da je 50 puta
opasniji od svijeta medicine koji smatrate da će vam naškoditi. Jer da, lijek može imati svoju nuspojavu, možete, ne znam, povraćati razbolice, ne znam šta, ali prestanite pitati lijek pa nećete više povraćati. Ovo, znate koji ima nuspojavu? Može vas odvesti u smrt. Nedavno sam vam pričao u jednom videu o gospođici koja je završila na psihijatriji, jer isto tako našla iscijediteljicu koju je davala nekakve napitke tamo i skupa su se družili i mantrali i sve, pa je poslije tog napitka dobila šizofreniju. Sad, da li je točno šizofrenija, nemojte me uzeti, ali uglavnom na psihijatriji, znači nije dobro. Dakle, ono što sam htio reći je da iza toga što vi mislite da je taj energetski svijet prekrasan, da je svijet duša, svi lebdimo okolo, družimo se u zraku, grlimo se, vi morate razumjeti da svijet duša je brutalan onoliko koliko je brutalna ona životinja u tamo u džungli. Točka. Tu nema ništa lijepoga, tu nema ništa glamuroznoga, tu ima patnja, bol, želja za dobivanjem, želja za uništenjem drugoga i konstantna želja da meni bude dobro, a da ti po tim uvjetom možeš umreti. Ako mi ne vjerujete, ne morate mi vjerovati, ni meni, ja ne radim ovaj video da vas impresioniram, niti da mi počnete vjerovati i slijediti me, nemojte me slijediti, to sam rekao 1000 puta, nemojte slijediti nikoga, ostanite svoji. Isto tako sam 1000 puta rekao da niko nema pravo zadirati u vašu budućnost, u vaše odluke, a pogotovo kada se priča o, ne znam, znanosti, medicini ili nečemu, osim ako nije stručnjak za to. Dakle, moj posao i moja pozicija je ekstremno, ekstremno opasna, zato što vi koji se želite baviti ovom poslom i vi luđaci koji su, takvih ima hiljade, koji smatrate da ste sjeditelji pa pričate sa anđelima i ne znam šta sve skupa radite, to vam je ista priča kao da u bolnici šizofreničara objasnite da je sad lijep dan i prekrasen, da nikoga tu nema. Evo, on će vam reći ne, iza mene je neko i priča sa mnom. Dakle, nema nikakve razlike, to vam puno puta govorim da je duhovnost granica šizofrenije. Najveći izazov u tome je ostati normalan. To je najteže. Dakle, kako biti u kontaktu sa tim višim slojevima, biti spreman čovjeku reći istinu, biti spreman odbit puno ljudi, jer, znate, ima tu i druga priča. Tu je puno iskušenja. Puno iskušenja. Ja vidim svijet tako kako ja gledam ljude hode ko ovce. Ovce su blage, ovce su male bebe. Muhe bez glave ni to ne mogu navesti, jer muhe opet imaju neki svoj smisao. Hode ko zombi. I sad, tu je iskušenje, znate, jer ja se mučim 200 i toliko videa, radionice, konzultacije. Ja se mučim da vam kažem istinu o vama, da vas ne lažem, da vam pokušam otvoriti oči. I vi uporno odete kod onog trećeg i kažete, znate li, on je tamo iz one tehnike mi rekao da sam ja u prošlom životu bila princeza. Dakle, iskušenje je da kažeš čovjeku, da, znate šta, imate pravo. Vi ste bili vitez, molim vas, morat ću doći još 10 puta kod mene i svako vraćanje vaše duše u prošlost je težak proces za mene, ja se puno umorim i to će vas koštati 2000 eura. Iskušenje je, da, jer ti ljudi nude novac ovako, kažu, evo, ja sam, ja vjerujem kome god ti kažeš, ja vjerujem što god ti hoćeš, samo da budem zdrav. Dakle, prodat sve što imam na svijetu samo da zdravim. Iskušenje je ne uzeti taj novac, ali ja ga ne mogu uzeti. Iskušenje je ne reći vam laž, ali ja vam ne mogu reći. Dakle, zato vam govorim da je pravo mi iscijeditelj, da to nikad ni ne pada na pamet. Pravi iscijeditelj je čovjek po pravilu koji je vrlo dobro spušten na zemlju, koji vrlo dobro razumije svoje ciljeve i onaj koji razumije ljudsku srž, ljudsku dušu, ljudsku prirodu. Isto kao što razumijem ovu gospođicu koja šalje, a ona nije jedina, nju sam uzeo samo za primjer, blagi primjer, takvih ima stotine. Ljudi koji hoće, to vam je ona priča o Isusu, dakle ljudi koji hoće biti blizu vas dok imaju nešto od vas, ljudi koji vam hoće hodati preko leševa da bi oni dobili nešto. A u isto vrijeme, ljudi koji se nikad neće pitati da li taj čovjek recimo na kraju mjeseca
ako ima dvoje djece, da li ima možda, recimo, zakupi djeci za doručak, da li ima možda vrtić platit, grijanje platit, ne znam, nebitno, vodu, struju, to njih uopće ne briga. I sad, kako se ne ljutit na nekoga koji je toliko fokusiran i skoncentriran samo na sebe, ili kako se ne ljutit na onu gospođu koju sam malo prije rekao, koja šalje one mailove i one ludosti, kada je gospođa psihički nestabilna. Dakle, na psihički nestabilnu čovjeka ili na čovjeka koji želi samo dobivati se, ne možete ne ljutiti. To isto kada se ljutite na prijatelja ili u niskim kondicijama, neće igra košarku s vama. Ali tu isto tako morate postaviti granicu. A ako ne razumije na ružno, šta znači ružno? Lijepo je kad kažeš nekome, kao što sam recimo toj gospođi, rekao, molim vas, nemojte mi više slati takve mailove, nije ugodno slušati, gledati to svaki dan, hvala lijepo, doviđenja. A znate zašto? To je sve zato što nisam želio primiti na konzultacije. Kao jedna druga gospođica, isto tako tu blizu živi, koja isto tako, kad sam je odbio, onda išla s prijetnjama, prijavit ću te, znam koliko ljudi si pokrao i to. Pa možete se slobodno vi koji sam vas pokrao javiti dole u komentarima ako želite, inače nikog ne pozivam da ništa komentira, ali slobodno se javite vas koje sam pokrao i koje sam jako oštetio, pa se javite, pa da ih zbrojimo koliko vas ima, pa dignite kolektivnu tužbu protiv mene. Dakle, to je nažalost ljudska srž. Naše duše su izgubljene, naše duše su agresivne, naše duše su iz desetljeća u desetljeće sve više vezane samo za zemlju, za tijelo, za svijest. I od tuda dolaze sve ove tehnike koje danas dolaze, od tuda dolaze svi ovi koji danas na uštrb toga imaju jako puno novaca. I nije stvar sfera samo u duhovnosti, to jest u ovoj sferi ezoterije. Sfera vam je svagdje. Jer ovcu možeš ošišati sa bilo kakvim škarama. Dakle, nadam se da vam je sad jasno koja je druga strana pravog iscijeliteljstva. Vi koji se želite baviti s time, koji želite pomagati ljudima, prvo vidite da li imate sposobnosti za to. Ako imate 1,63 m i želite igrati u NBA, znajte da igra samo jedan u povijesti, pa ako ste vi drugi, super. Ali ako niste, onda odite igrati stolni tenis. Budite sretni. Jer možete biti sretni ako igrate stolni tenis. Dakle, prvo provjerite da li imate predispozicije. Broj 2. Ako imate predispozicije, provjerite to kroz praksu. Pa provjerite to na tisućama ljudi, pa recite da, to što vidim je stvarno tako. Broj 3. Budite spremni da će ljudi vas htjet ubit iznutra vam želje smrti, jer ova što šalje ove mailove, ona, njezina agresija je toliko jaka da je to želja smrti onome kome šalje. Pa budite spremni da će ljudi htjet gazit preko leševa, da će vam ljudi htjet uzet sve, da će ljudi, da je ljudska srž onako kako je Isus opisao, ne on direktno, ali kako je opisala Biblija kroz druženje njegovih učenika s njim. Na kraju priče niko ništa nije razumio. Apsolutno nitko ništa nije razumio. I to vam je istina. I svi su ga izdali. Pa budite spremni na to. Pa ako mislite da je ovo glamur i živjeti među dušama i to prekrasno mjesto, reću vam da je mjesto svijet duša brutalno mjesto. Još brutalnije nego ovo tu mjesto. Ekstremno brutalno, ali može biti isto tako, za kraj da vam kažem, vrlo prekrasno mjesto. Dakle, ukoliko se umjesto agresije, ljubomore, oholosti i straha pojavi ljubav i zahvalnost, onda ćete ugledati ovo. Gdje je iza? Ugledat ćete svjetlost. Ne znam je ga vidite. A ako gledate svjetlost, onda ćete me razumjeti o čemu sam vam pričao. Dakle, toliko o drugoj strani iscijeliteljstva, toliko o glamuru, toliko o velikim sposobnostima i toliko o onima koji konstantno žele dobivati nešto bez da su išta dali. Pa ako mislite da tako, testirajte, odite u dućan, napunite kolica sa hranom. Evo je srna tamo. Ne znam da li ćete vidjeti, ona je došla ovaj put. I vidite kako prelazi. Samo da je Bepo ne... Ste vidjeli? Nadam se da jeste. Odite u dućan, napunite kolica, prođete tamo. Evo još jedna. Nadam se da je vidite. Ona nas vidi. Evo je, bježi. Koja sreća. Ili odite se ošišat. Završi čovjek s vama, dignite se sa stolice. Hvala, Bog, doviđenja. Samo sam došao malo vidjeti kako će mi stati prizura. Pitanje uopće nema.
Hvala, doviđenja.